Hrvatska zajednica županija oglasila se ovih dana o prijedlogu novog zakona o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave. Ukoliko bude usvojen, upozoravaju, za dio županija mogao bi značiti osjetno manje prihode. Ja mogu samo reći za ove poteze vlade da se vlada ponaša stvarno kao superhik, uzima siromašnima da bi dala bogatima. I ja stvarno ne znam šta je pjesnik htio reći sa svojim tim prijedlogom izmjene zakona o financiranju lokalnih regionalnih jedinica. Suludi potezi, evo, čak ni kolege iz SDP-a i HNS-a kad govorimo o županima ne razumije u čemu je poanta. Toliko o smislenosti poteza koje čini ova vlada. Naime, prijedlogom novog zakona udio županija u prihodima od poreza na dohodak smanjio bi se sa 16,5 na 12%. Osim toga, njime se predviđa ukidanje pozicije za pomoć i izravnanja za decentralizirane funkcije. Vlada ovim prijedlogom zakona, ističu u zajednici, udara na građane koji žive u najsiromašnijim hrvatskim županijama. Stoga je u zaštitu lokalnih i regionalnih jedinica ovih dana stala i predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Uvijek bolje vidi onaj tko je bliže. Županije stoga imaju najbolji uvid u vlastite razvojne potrebe i potencijale i mogućnosti i njihove valorizacije kroz konkretne projekte. Suradnja s državom u tom segmentu ne smije ovisiti o trenutnom odnosu političkih snaga, pri čemu je odgovornost obostrana. S druge strane, županije imaju odgovornost usklađivati svoje razvojne strategije s razvojnim mogućnostima i potrebama svojih gradova i općina. To je presudno važno i radi zaustavljanja demografskog pustošenja pojedinih krajeva Hrvatske. No Tolušić srž ovog problema vidi upravo u trenutnom odnosu političkih snaga. Jedini razlog zašto ova vlada pokušava uništiti hrvatske županije zato što je 13 županija od 20 u rukama HDZ-a i koalicijskih partnera. Samo je na vlasti SDP i to je zapravo ključ svog problema, ništa drugo. Županije su više puta isticala predsjednica Grabar-Kitarović, opravdale svoje postojanje, te da njihov status i opstojnost ne bi trebalo dovoditi u pitanje. Moram naglasiti kako su poduzetnici, nažalost, često ne radi kvalitetnog sustava, već radi osobne spremnosti ljudi na lokalnoj razini, naišli na kvalitetnu suradnju od strane jedinica lokalne samouprave i županija. Njihova pomoć poduzetnicima preko svojih razvojnih agencija omogućila je lakše i učinkovitije financiranje poduzetničkih projekata i iz europskih fondova. Upravo su županije poput Virovitičko-podravske ili Brodsko-posavske primjeri siromašnih županija koje u skromnim uvjetima, ali uz puno stručnog znanja, realiziraju brojne europske projekte. Sve bi to postalo upitno prođe li prijedlog zakona. Naime, u Hrvatskoj zajednici županija složili su se da bi zbog pada prihoda bile primorane smanjivati ili čak ukidati pojedine projekte.